Dobar dan svima, evo, zahvaljujem na dolasku. Stvarno mi je čast da možemo ove godine predstaviti program 56. Đakovačkih vezova. Nakon dvije godine koje su prošle, sami znamo evo kako, opet vraćaju se vezovi u punom sjaju u srce Slavonije, ulicama grada Đakova. Ove godine u terminu od 17. lipnja do 3. srpnja, nakon što smo odradili uvodni vikend Đakovačkih vezova, priču vinskih cesta i Bonavite u Mandićevcu i u Trnavi. Od danas zapravo kreću i ona glavna događanja, glavna aktivnost što se tiče Đakovačkih vezova ovdje u samom gradu Đakova. Središnji dio ovogodišnjih vezova od petka 1. srpnja do nedjelje 3. srpnja, standardno kako smo i navikli, u petak navečer 21 sat svečano otvorenje Đakovačkih vezova sa scenskom slikom Šokačka sanjarenja. U subotu navečer folklorni program u Strossmayerovom parku, nedjelje ujutro svečana povorka svih sudionika, cijeli dan bogat folklorni program i zatvaranje vezova, završni dio u nedjelju navečer opet u Strossmayerovom parku programom Slavonija zemlja plemenita. Ove godine opet kako se situacija normalizirala, opet krećemo i sa onim modelom zemlje partnera. Kao što ste i vidjeli, ove godine opet imamo zemlju partneru Ukrajinu, kao i 2018. godine kad smo i krenuli s time. Kao organizacijski odbor, nekako smo se odlučili i zbog situacije koja je zadesila naše prijatelje u Ukrajini, opet im ukazati čast i pozvati da nam budu zemlja partneri na ovogodišnjim Đakovačkim vezovima. Možda je to još specifičnost u odnosu na programe koje smo imali prethodnih godina, je i u četvrtak 30. lipanj, gostovanje i predstavljanje Splitsko-dalmatinske županije, cijeli dan u gradu Đakovu, gastro ponuda, kulturna i folklorna ponuda, mislim da će biti jedan dodatna kvaliteta programu vezova, kako Đakovčanima, tako i svim našim gostima. Ja bih sad dao riječ direktorici turističke, suorganizatorici gospođi Mariji Burek, da možda eto još malo kroz program i oglašavanje. Hvala lijepo. Evo, kao što je gradonačelnik već rekao, program Đakovačkih vezova 56. je zaista bogat i započeli su 17. lipnja kada smo uživali u vinima naša dva vinogorja, to je Mandićevac i Trnava, odnosno Zlatarevac. I možemo biti sigurno ponosni da smo grad i naravno okolica koje na svom području imaju dva vinogorja, što je zapravo i rijetkost. Nastavljamo s programom ovaj tjedan u Đakovu i kada se održava danas izložba dječjih likovnih radova u organizaciji dijela malih vezova. Sutra danas očekuje promocija dječjih literarnih radova, sve to skupa pod nazivom Igračke moje bake moga djeda. Također moram naglasiti da sam dio folklornih odbora malih vezova svake godine napreduje u samoj organizaciji i kvaliteti programa, tako da konkretno ovaj natječaj više nije na razini djece Đakova i Đakovštine, već taj natječaj je proširen sada na čitavu razinu Republike Hrvatske. Svakako treba istaknuti i 22. vanjske kresove koje se danas održavaju u Strossmayerovom parku. Također posebnost jer kulturno-umjetnička društva izvode običaje vezane uz blagdan Svetog Ivana, odnosno Ivanje. U četvrtak imamo u Muzeju Đakovštine malu ličku jednu priču. 24.6. je dan kada nam započinju glazbeni programi na pozornici iza Crkve svih svetih. Naravno, to će sve biti popraćeno i dobrom enogastronomskom ponudom. Izvođači koji će nastupati od 24.6. pa do 3.7. su Slatki kolač Begini, Plava trava zaborava Bare i majke, Albina Slavonija band, Ivan Ivanković band Prljavo kazalište, Zvona ravnica, Lucky band Gentlemani, Klapa Kambi, Klapa partenca Giuliano i Diktatori, Slavonske lole, Besman band Petar Grašo, Royal i Djako. Evo, nadalje bih nastavila malo sa programom od 24.6. koji nije vezan uz glazbeni sadržaj. To nam je 25.6. subota. Naš folklorni odbor Đakovačkih vezova organizira radionice tradicijske kulture za odrasle. U sklopu malih vezova će se održati festival Baština djeci.
Unija je dijelio 26.6. je dan kada pravilo započinje prvi značajniji folklorni program u gradu Đakovu, a to su mali vezovi, gdje se očekuje oko 25 dječjih skupina, naravno Đakovo, Đakovština, Slavonija, Baranja i Hrvatska. U ponedjeljak je dan kada počinje gastrofest Đakovački vezovi koji traje 4 dana i moći će svi naši posjetitelji uživati u fišu, đakovačkom čubancu, lovačkom gulašu i naravno kulenijadi. Sastavni dio programa Đakovačkih vezova su razne izložbe, tako imamo i samostalnu izložbu fotografija Silvije Butković pod nazivom Kasu Diku u svatove. U utorak imamo, kao što sam već rekla, fišijadu i glazbeni program. Srijeda je program kada se na Strossmayerovom trgu održava Đakovština u pjesmi i plesu i antologija Hrvatske komorne tamburaške glazbe u Muzeju Đakovštine. U četvrtak, kao što je gradonačelnik rekao, rezerviran je dan za programe predstavljanja Splitsko-dalmatinske županije. Moći će svi pogledati u programu Đakovačkih vezova koji je dostupan na web stranici Đakovački vezovi i društvenim mrežama, da je on ukupno zaista bogata, pogotovo ovaj dan 36. gdje ćemo moći uživati u izložbama, predstavama, folkloru i naravno gastronomskoj ponudi Vrlike. Što se tiče petka, tu imamo jednu novinu u programu, a to je program koji se zove Slikajte se s nama u Narodnom ruhu, gdje će upravo ovdje u Reichsmann kući na Korzu svi posjetitelji moći će slikati u Narodnom ruhu, naravno i tu lijepu uspomenu ponijeti sa sobom nazad kući. I taj program će trajati petak, subotu i nedjelju. Petak rezerviran je također za svečano otvaranje Đakovačkih vezova koje će se prenositi također uživo na nacionalnoj televiziji. U subotu imamo predstavljanje revije Đakovačkih vezova i subota i nedjelja su rezervirani za programe Državne ergele Đakovo na hipodromu i naravno zatvorenoj jahaonici. U subotu također počinju prvi folklorni nastupi velikih vezova. To je Ajdu kolo Šokačko i nastup gostujućih skupina. Također će nam se predstaviti zemlja partner Ukrajina s nacionalnim predsjedničkim orkestrom. Nedjelja svečana povorka sudionika ulicama Đakova, također prijenos uživo na nacionalnoj televiziji. I slijede nam međunarodna smotra folklora, smotra folklora Hrvatske, smotra folklora Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema i izbor za najbolje nošeno narodno ruho. Ono što mogu najaviti i reći da se očekuje oko 50 skupina u svečanoj povorci Đakovačkih vezova, preko 2000 sudionika, 30 konjanika i 30 svatovskih zaprega. Što se tiče samog oglašavanja i marketinga, grad Đakovo je ove godine zaista se potrudio u smislu samog marketinga na način da je iskazao interes za marketinšku suradnju sa Hrvatskom turističkom zajednicom za tog događanja i naravno u suradnji sa turističkom zajednicom sami Đakovački vezovi koji na neki način obuhvaćaju čitav turizam grada Đakova promovira se kako na regionalnoj razini tako i na nacionalnoj i očekujemo naravno i potporu Hrvatske turističke zajednice u dijelu natječaja za turističke zajednice za tog događanja. Evo, mislim da sam u biti sve rekla, program je zaista opširan i sve se može vidjeti na web stranici Đakovački vezovi i na istoimenim društvenim mrežama Đakovački vezovi. Hvala. Evo, ja prije svega pozdrav svima. Što se tiče folklornog programa, ja moram reći da je u nedjelju je jedan dio programa već završio, to je Pučko crkveno pjevanje koje je bilo u Crkvi Sjever. Imali smo 8 skupina, tako da je on bio relativno dobro organiziran i posjećan. Večeras su nam u Strossmayerovom parku Ivanjske krijesovi. Isto jedan običaj vezan uz Ivanje, Ivanjski krijes i proslavu Svetog Ivana Krstitelja. Imamo 5 skupina, Sveti Ivan Žabno, Bektež i Prugovec i 2 domaća društva, Semeljci, predstavnici koji će Lilat, Satnica i Drenje.
Program se održava u večernjim satima kako bi se dočarao taj Ivanjski kres koji je karakterističan za to. Ne bih želio ponavljati sve ovo što je Marija rekla, nego bih generalno rekao način na koji organiziramo i male vezove i velike vezove. Dakle, Đakovački vezovi su jedna od 2-3 najznačajnije smotre folklora u Republici Hrvatskoj, vezano uz male vezove, dakle one smotre koje imaju ovaj karakter, da kažem, regionalni i državni, surađuju s nama i na taj način razmjenjujemo skupine, tako da od ovih 25 skupina otprilike pola su predstavnici ovih županijskih ili regionalnih smotri, a ovi ostala društva su sa područja Đakovštine. Hvala. Što se tiče onog završnog dana i folklornog programa, dakle subota i nedjelja vezovska, negdje oko 50 skupina bi trebalo u ta dva dana nastupiti u Đakovu. Što se tiče subote, dakle imamo, prvi puta je došao na red da Đakovo bude, odnosno Đakovačke veze, da budu domaćini manifestacije Ajde u kolo Šokačko. Naime, Šokačko kolo je zaštićeno od Ministarstva kulture kao nematerijalno kulturno dobro i na ovom području Slavonije Brodsko kolo, Vinkovačke jeseni i Đakovački vezovi svake godine druga smotra je domaćin gdje se predstavljaju skupine sa Šokačkim kolom onako kako se izvodi na njihovom području. Tako da je to jedna zanimljiva situacija. Nakon pojedinačne izvedbe slijedi jedno zajedničko kolo i sve to se snima, dostavlja Ministarstvu kulture kako bi potvrdili da vodimo brigu o tom Šokačkom kolu zajedno sa Bečarcem kao jedne od najvrijednijih vrijednosti ove šokačke tradicijske kulture. Uz manifestaciju Ajde u kolo Šokačko, dakle imamo nastup gostujućih skupina. Ja bih rekao, u tom dijelu ove godine imamo skupine osim Ukrajine, koja je zemlja partner, Bugarska, Srbija, Bosna i Hercegovina, Slovenija, tako da sve to jamči da bi program trebao biti vrlo, vrlo zanimljiv i dobar za sve one koji budu došli i uživali u programu. Što se tiče nedjelje i nedjeljnog programa u povorci ulicama grada Đakova od malog do velikog parka bi trebalo prodefilirati 50 skupina. Nažalost, nemamo pokrivenu cijelu Hrvatsku, sve županije, ali veći dio je pokriven iz razloga 2 godine stanke kod kulturno-umjetničkih društava je ostavilo puno traga. Tako da i pojedine županijske smotre koje inače delegiraju društva prema Đakovu nisu ni održane, tako da ipak veći dio ovih županija iz Hrvatske će biti zastupljen. Osim ovog dijela same povorke, treba reći da u okviru folklornog odbora imamo i uređenje samog grada kroz, naročito u ovom dijelu, Korza i ulice Bana Jelačića, gdje uređujemo putem kudova pojedinaca, odgojno-obrazovnih ustanova, izloge, kako bi na taj način dočarali taj duh tradicije i običaja našeg grada prema Đakovačkim vezovima. Marija je već rekla, nakon povorke imamo tri smotre koje će se odvijati u Strossmayerovom parku. Od ove međunarodne smotre, rekao sam, koja iz kojih država društva nastupaju, poslije slijedi smotra folklora Hrvatske gdje u biti nastupaju dakle predstavnici tih županijskih smotri sa
područja Republike Hrvatske i u onom popodnevnom dijelu je smotra folklora Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema, gdje su u principu ponajbolja društva na ovom području i kao predstavnici smotri koje se na području Slavonije događaju. Od Brodskog kola, Vinkovačke jeseni, ne znam, Baranskog Bečarca i ostali smotri. Tako da je taj program po prilici uvijek dosta zanimljiv, jer predstavlja sve ono najbolje što na području Slavonije ima. Posebno, jedan poseban dio programa vezan je uz onaj završni dio Slavonije, zemlje plemenita, gdje imamo uz ove ekstradne tamburaške, ja bih rekao, zvijezde, imamo izbor najbolje nošenog narodnog ruha. On se odvija u tri kategorije, dakle izbor djevojke, snaše i momka bečara, koje prati prosudbena komisija i svi oni kandidati koji su se prijavili izađu van, predstavi se publiku, a stručna komisija, povjerenstvo izabere one koji to naše narodno ruho blago najbolje nose. Evo, hvala Tomo, hvala Marija. Evo za kraj samo nekoliko misli. Ispred organizacijskog odbora zahvaljujem svima koji su sudjelovali u kreiranju programa Đakovačkih vezova do sada. Jednako tako i svim onima koji već sudjeluju i sudjelovat će u provedbi samoga programa. Zahvaljujem i svim sponzorima i donatorima manifestacije na čelu sa našim već tradicionalnim generalnim sponzorom Osječkom pivovarom. Nadam se da i naši Đakovčani, ali i gosti koji će posjetiti grad Đakovo kroz idućih 10 dana bit će zadovoljni programom, moće osjetiti i dašak tradicije u srcu Slavonije, ali jednako tako da će se ugodno provesti na 56. Đakovačkim vezovima.